Lijep pozdrav! Kao što znamo, povijest je prepuna zlih diktatora koji su sijali strah i trepet u živote svojih građana. No najzloglasniji diktator ponekada su učinili i neke pozitivne stvari, koliko god nama to zvučalo nemoguće. Hitler i prva kampanja protiv pušenja. Uvođenje zdravstvenog programa koji bi mogao spasiti živote 20.000 žena sigurno bi bio veliki uspjeh za bilo kojeg političara. Jedan takav političar bio je upravo Adolf Hitler, čovjek monstrum koji je naredio masovna ubojstva najmanje 11 milijuna ljudi, koji su se smatrali nepoželjnima. To je, kako nam je već odavno poznato, uključivalo Židove, Rome, homoseksualce, komuniste i osobe s invaliditetom. No pušenje je Hitleru stvarao veliki problem, budući da je bio opsjednut idejom arijevske vladajuće rase. Pušenje je smatrao kao prijetnju zdravlju njemačkog naroda. Često se hvalio kako je prestao pušiti 1919. a pojavljivao se i na lecima protiv pušenja, upozoravajući kako svaki Nijemac zbog svojih propusta i nedjela kriv za ostatak društva. U međuvremenu, nacistički znanstvenici bili su potaknuti na istraživanje opasnosti od pušenja. Godine 1939. Franz Müller proizveo je prvu epidemiološku studiju koja povezuje cigarete s rakom. Do 1943. godine njemački istraživači uvjerljivo su dokazali da pušenje uzrokuje rak pluća. Nažalost, početkom rata ovo istraživanje palo u drugi plan. Desetljeće nakon toga isto su istraživanje proveli američki znanstvenici. Sve u svemu procjenjuje se kako je nacistička kampanja protiv pušenja ipak spasila živote najmanje 20.000 žena. S druge strane, slijedi gorka činjenica, ti isti istraživači i liječnici koji su vodili program protiv pušenja pokrenuli su program eutanazije koji je ubio najmanje 200.000 ljudi. Džingis Khan, zakon i vjerska sloboda. Džingis Khan bio je sin poglavice maloga mongolskog plemena Vukova, a titulu je naslijedio u 13. godini nakon što su mu pripadnici jednog neprijateljskog plemena otrovali oca. Njegove su snage s mongolskih stepa jurišale preko Euroazije i uništavale stara carstva te ubile oko 40 milijuna ljudi, odnosno oko 11% tadašnje svjetske populacije. No upravo je ovim pokoljem uklonjeno 700 milijuna tona ugljika iz atmosfere. Naime, Džingis je pobio toliko ljudi da je to na kraju rezultiralo manjkom ugljika na zemlji. Osim što je bio destruktivni manjak koji je usredotočen na izgradnju mongolske nacije, također je stvorio i zakonik koji je primjenjivao u svom carstvu. Začudo, Džingis je inzistirao na tome da zakone primjenjuje na sebi, jednako kao i na svojim podanicima. U vrijeme kada se smatrao kako je vladar iznad zakona, to je bio nevjerovatan korak. Čak je svojeg posvojenog brata postavio na mjesto izvršnog suca koji je vodio evidenciju o svim pravnim odlukama. Odobrio je i vjersku slobodu svima koji su živjeli u njegovom carstvu. Bio je poznat kao vrlo duhovna osoba koja se molila prije svake kampanje, a također je uživao raspravljajući o religiji i filozofiji sa znanstvenicima poput Taoist Ki Kuija. Ashur Nasir Pal II i najveća fešta u povijesti. Ashur Nasir Pal II bio je snažan asirski kralj koji je vladao od 883. do 859. godine prije Krista. Da je bio monstruozan krvnik dokazuje činjenica kako je pobunjecima na živo oderao kožu. U jednom slučaju ponosno se hvalio kako je oderao kožu onim plemićima koji su se borili protiv njega. Također je poznat po odvratnom činu gdje je neprijateljima iskopao oči i ostavljao ih u pustinji da umru od žeđi. To je bilo pretjerano čak i prema standardima tog vremena. S druge strane, ovaj je kralj prema svojim podanicima bio itekako darežljiv i velikodušan. Ponudio im je najveću zabavu koju je antički svijet ikada vidio. Festival se održao u čast otvaranju novoga grada pod nazivom Kalhu. Prema asirskim natpisima na zabavu je bilo pozvano 69.574 čovjeka unutar i izvan carstva. Ashur Nasir Pal dao im je hranu, piće, čistu kupku i pomazanje. Na natpisima piše: nakon što sam ih počastio, poslao sam ih uz njihove zemlje da uživaju u miru i radosti. Na meniju se tako našlo 1000 goveda,
14.000 posebno uvezenih ovaca, 10.000 riba, 10.000 jaja i 500 gazela. Ovaj festival nije imao nikakvu političku svrhu, samo je htio pokazati kako novi grad i napraviti veliku zabavu, kažu znanstvenici. Gaddafi, najveći projekt navodnjavanja na svijetu. Muammar Gaddafi preuzeo je vlast 1969. Libija je postala policijska država gdje su neprijatelji režima redovito bili zatvarani i ubijani. Čak i bijeg u inozemstvo nije bio od velike koristi, jer bi vas Gaddafijeve ubojice našli u najskrivljenijem kutku svijeta. Bio je veliki zagovornik terorizma. Nasilno je bio svrgnut 2011. godine, ostavivši svoju zemlju opustošenu ratom. Postavlja se pitanje što je onda Gaddafi uopće dobro napravio za svoju zemlju. Pod njegovim vodstvom Libijci su dobili besplatno školovanje, zdravstvenu zaštitu i struju, subvencionirano stanovanje i prijevoz. Libija je zemlja koju čini 6 milijuna stanovnika, a prihodi od prodaje nafte penjali su se na 32 milijarde dolara, no ipak je bilo mnogo siromašnih i 30% nezaposlenih. Ako bolje razmislimo, stanovništvo je dao onaj minimum da mogu preživjeti dok je elita ispumpavala milijarde dolara. No Gaddafi se ipak mogao pohvaliti jednim impresivnim projektom. Naime, Libija je jedna od najsušnijih zemalja na svijetu, a ovisi o rijetkim padalinama. Grad Bengazi bio je praktički bez pitke vode, stoga je ovaj omraženi diktator razvio Great Man-Made River projekt, iznimno ambiciozan plan, gdje je pumpao vodu iz divovskih vodonosnika na nenapučenom jugu zemlje prema nenapučenom sjeveru. Ova velika umjetna rijeka, kako se još nazivala, dizajnirala je tako da pitka voda bude dostupna svim Libijcima u cijeloj zemlji. Sve je to zahtijelo mrežu od 1300 bunara i 5000 km cijevi. Sustav je sposoban za ispumpavanje 5 milijuni kubičnih metara vode dnevno, a vodonosnici su dovoljno veliki za opskrbu vodom za narednih 1000 godina. Projekt je bio financiran od strane Gaddafijeve vlade, a nazvao ga i 8. svjetskim čudom. Međutim, nakon bombardiranja Lockberry 90. godina rad je potpuno zaustavljen kada je NATO uništio ključnu tvornicu. Fidel Castro, revolucija zdravstva i obrazovanja. Nakon preuzimanja vlasti 1959. godine, Fidel Castro Kubu je pretvorio u jednopartijsku diktaturu. Time je na 10.000 Kubanaca prisilio na odlazak iz zemlje i disidente je poubijao i mnoge strpao u zatvor. Amnesty International i Human Rights Watch njegovu su vladavinu opisali kao jednu od najgorih zlostavljača ljudskih prava. No s druge strane, Castro se može pohvaliti i nekim dobrim djelima. Unatoč činjenici da su mnogi kubanski liječnici za vrijeme njegove vladavine pobjegli iz zemlje, svoj uspjeh može pripisati nacionalnom zdravstvenom sustavu. Godine 1959. gotovo četvrtina kubanskog odraslog stanovništva bila je nepismena. Danas nepismenost u Kubanaca gotovo i da ne i postoji. Nakon revolucije Castrov je režim dao poljoprivrednicima koji je nisu imali. Zemlju je dao poljoprivrednicima, ispričavam se, siromašna je i riješio je stambeno pitanje. Također je uveo sustav univerzalnog obrazovanja. Između ostalog, Kuba je spremna na prijetnje uragana. Svakom je kapetanu dodijeljen određen blok kako bi se što bolje organizirala evakuacija. Vladinim autobusima i kamionima ljudi se odvode do skloništa, rezultati govore sami za sebe. Kada je uragan Gusta pogodio Kubu, niti jedna osoba nije umrla. Od istog je uragana tada u Americi u Luizijani poginulo 26 osoba. Napoleonov kodeks, nekima heroj, drugima vrag. Napoleon je vodio Francusku kroz neke od najkrvavijih sukoba u Europi. Još od 30-godišnjeg rata, 30-godišnjeg. Procjenjuje se kako je 2 milijuna ljudi umrlo kao izravna posljedica njegovih ratova, a još milijun civila kao kolateralne žrtve tih kampanja. Posebno brutalne bile su borbe u Španjolskoj, gdje je Napoleon provodio opsežna pogubljenja osumnjičenih gerilaca. Unatoč brutalnosti bio je fan nekih načela prosvjetiteljstva. Primjerice, unaprijedio je zakon poznati kao Napoleonov kodeks, koji se danas smatra jednim od najutjecajnijih dokumenata u povijesti svijeta.
Kodeks je ukorijenio načelo da bi se svi muški građani trebali jednako tretirati bez nasljednih klasnih povlastica, utvrdio je i vjerske slobode te jamčio da će vlada poštivati privatno vlasništvo. Varijacije ovog kodeksa kasnije su usvojile i ostale zemlje u Europi i Južnoj Americi, a to je ujedno utjecalo i na reformatore u Aziji. No kodeks je imao i svoje nedostatke. Odlučio je kako žene ne bi trebale dijeliti jednaka prava, već da moraju biti podređene svojim muževima. Upravo je ova odluka izazvala pobune tadašnjih žena diljem svijeta koje su se borile za svoja prava. Augusto Pinochet i čileansko gospodarstvo. Za vrijeme vladavine čileanskog diktatora Augusta Pinocheta više od 3000 ljudi netragom je nestalo. Pod njegovim je režimom također bilo zatvoreno na desetke tisuća ljudi, a brutalno mučeno najmanje 28.000 neprijatelja. Među onima koji su mučeni je i čileanska predsjednica Michelle Bachelet i njezina majka. I njezina majka. Za vrijeme čileanskog socijalističkog predsjednika Salvadora Allendea plaće su rasle, a mnogi sektori i čileanske ekonomije su nacionalizirani. Međutim, do 1972. gospodarstvo je počelo stagnirati, a inflacija na vrhuncu dosegla 500%. Godine 1973. Pinochet, koji je bio glavni zapovjednik vojske, došao je na vlast. On je ubrzo regrutirao tim ekonomista sa sveučilišta u Chicagu kako bi vratio ekonomsku stabilnost Čileu. Takozvani Chicago Boys predložili su neoliberalnu ekonomsku politiku, uključujući uklanjanje trgovinskih barijera i državne regulacije trgovine, kao i niske poreze na dohodak i program privatizacije. Neki su ovo razdoblje nazivali čileanskim gospodarskim čudom, kada je inflacija s 375% u 1985. pala čak na 9,9% u 1982. Godine 1977. bruto domaći proizvod je porastao za 8%, a 1989. za nevjerovatnih 10%. No od tog je gospodarskog rasta najviše profitirala gornja klasa. Međutim, Pinochetijeve ekonomske reforme nisu na kraju rezultirale ukupnim gospodarskim rastom, tako da je stanje danas ostalo isto i nepromijenjeno. Bogati Čileanci dalje postaju još bogatiji, a oni siromašniji, nažalost, još siromašniji. Rafael Trujillo poticao stabilnost i prosperitet. Rafael Trujillo došao je na vlast 1939. godine i vladao Dominikanskom republikom, željeznom šakom, sve do 1961. kada je ubijen. Bio je jedan od najgorih ljudskih bića koje je svijet ikada vidio. Njegove snage ubijale su svakoga tko bi mu se protivio, a tijela je bacao morskim psima. Godine 1937. naručio je ubojstvo 20.000 Haićana koji žive u Dominikanskoj republici. Svatko tko je imao haićanski naglasak odmah je bio ubijen. Iako nije bio popularan, Dominikanci su ipak doživjeli nešto pozitivno. Povećao se životni standard tijekom njegove vladavine. Sagrađene su bolnice, ceste i škole. Iako je pronevjerio mnogo novaca, isplatio je sav dug, a valutu je održao stabilno. Poboljšao je zračne luke i javne zgrade. Enciklopedija Britannica ovako je objasnila njegove uspjehe. Nadležan u poslu, sposoban u upravi i nemilosrdan u politici. Donio je stupanj mira i blagostanja u korist Republike, a da se prethodno nije uživao. Periander, mudar ali okrutan vladar. Periander je bio tiranin stare Grčke u gradu Korintu, a vladao je od 627. do 587. godine prije Krista. Prema Herodotu, ocu povijesti, kada je Periander preuzeo vlast, poslao je svoje glasnike drugim grčkim tiranina kako bi ih zamolio za svijet. Dobio je savjet da poubija najtalentiranije građane Korinta, koji bi mu mogli biti izravna prijetnja za preuzimanje vlasti. Njegova je okrutnost ubrzo došla na vidjelo. Kada je usidrio svoj brod na Samosu, zarobio je 300 mladića koji su bili sinovi vodećih ljudi u gradu Sardu. Naredio je da ih se kastrira i proda u roblje. Šokiranim ovim pohvatom, građani Samosa rekli su svojoj djeci da bježe i da utočište pronađu u hramu Artemide, kako i korinski vojnici ne bi oteli. Periander je ubio svoju vlastitu ženu, udarajući je dok je bila trudna. Nakon toga je osjetio grižnju savjesti
a svoju je ljubavnicu koju je krivio za tučnjavu sa ženom živu spalio. Unatoč okrutnosti, Periander je učinio mnogo za svoj grad. Uvelike je poboljšao trgovinu sa zapadnim Mediteranom, ispregovarao je mir između Atene i Mitilene i osnovao je kolonije na Balkanskom poluotoku. Nakon njegove smrti postao je poznat kao jedan od 7 mudraca Grčke. Okrutni diktatori postojali su od početka civilizacije i nastavili svoje krvave pohode sve do danas. Masovna ubojstva i brutalni režimi prve su asocijacije koje nas vežu uz poznate diktatore kao što su Fidel Castro, Gaddafi, Hitler i tako dalje. No dobra djela koja su napravili za svoj narod često ostanu neispričana. Iako zvuči nevjerojatno, neki su zalagali se za zdravlje građana, drugi pak za besplatno obrazovanje, a Gaddafi za pitku vodu koju je htio podariti svome narodu. Što vi mislite? Jesu li diktatori u povijesti ipak bili dobri? Odnosno, jesu li učinili stvarno dobro za svoj narod? Je li to bio u interesu da naprave nešto za svoj narod? Ili su samo htjeli ostaviti nekakav dojam da nisu tako strašni? Odgovore možete napisati u komentaru, a by the way možete baciti like, share, možete se pretplatiti i besplatno je. A mi se vidimo do sljedećeg puta, do tada lijep pozdrav. Peace.